Snaga lokalnog ime je danas u Livnu pokrenutog programa koje USAID već provodi u 31. zemlji diljem svijeta. Petogodišnji je to program osmišljen da poboljša kapacitete lokalnih zajednica i organizacija širom zemlje, formalnih i neformalnih grupa i pojedinaca kako bi im pomogao da samostalno definiraju, predlažu i implementiraju rješenja za razvojne izazove u BiH. Over the next five years, USAID... Tokom narednih 5 godina USAID će investirati ukupno 12 milijuna dolara u kreativnost i izvore lokalnih snaga u Bosni i Hercegovini, lokalnih aktera, tako da mogu preuzeti vodstvo i u rješavanju razvojnih pitanja i u svojim vlastitim lokalnim zajednicama. Danas je ovo samo početak. USAID danas počinje sa fazom 1 vrijednom 5 milijuna dolara, a kasnije ćemo ovaj program proširiti na druge dijelove zemlje. USAID will expand the program to other parts of the country over the next few years. Cilj pokretanja programa je ujedno i poticanje lokalnih zajednica i aktera na što veću samostalnost od stranog i vanjskog utjecaja u svakodnevnom životu. Ultimately, the assistance will shift. Cilj je da ova pomoć preusmjeri centre utjecaja u Bosni i Hercegovini sa USAID-a i međunarodnih organizacija da fokus bude pomjeren na lokalne aktere, čime će se u konačnici eliminisati potreba za pomoć. Partner USAID-a u Herceg-Bosanskoj i Zapadno-Hercegovačkoj županiji je Centar za građansku suradnju Livno, koji već godinama radi na osnaživanju i mijenjanju društva na bolje, potaknutog iz lokalnih inicijativa. Cilj je potaknuti i podržati lokalno vođeni razvoj udruživanjem i jačanjem lokalnih aktera u 10 općina, kantona 8 i 10, dakle Herceg-Bosanske županije i Zapadno-Hercegovačke županije, koristeći upravo lokalne snage i lokalne resurse. Kroz brojne aktivnosti, dakle, uključit ćemo i okupiti lokalne aktere koji na bilo koji način mogu doprinijeti razvoju svojih zajednica, a to su prije svega općinske uprave, mjesne zajednice, lokalne organizacije civilnog društva ili udruge, zatim javna i privatna poduzeća, kao i dijasporu gdje to bude moguće. Zajedno ćemo rješavati probleme i potrebe stanovnika i nadamo se donijeti promjene u naše male zajednice. Pored Centra za građansku suradnju Livno i Mreže za izgradnju mira, partneri projekta su i Udruga žena Bosanskog Grahovo, Institut za razvoj mladih KULT, Fondacija Tuzlanske zajednice i Fondacija Mozaik.